Stadioni za prvo svjetsko prvenstvo na Bliskom istoku arhitektonski su odrazi arapske kulture i nasljeđa. Beduinski šator. Takija, tradicionalna kapa koju nose muslimani. I pozlaćene rukotvorine. Mnogo smo uložili u fazi dizajniranja, prije same izgradnje, kako bismo se pobrinuli da se sve što izgradimo za prvenstvo kasnije može sačuvati i koristiti za lokalne potrebe, poput lokalne lige. Dobrodošli na stadion Lusail, na kojem će se igrati finale i održati ceremonija zatvaranja. 86.000 navijača moći će uživati u neometanom pogledu na teren. Sam krov načinjen je od više čelika nego Eiffelov toranj. Kad je riječ o iskustvu, isključivo sa sportskog stajališta, ono će biti bez presedana, zaista spektakularno. Ne mogu to dovoljno naglasiti. Stadion 974 prvi je u historiji FIFA koji će nestati. 974 reciklirana brodska kontejnera bit će razmontirana kako bi se očistio prostor za nove građevine nakon svjetskog prvenstva. Lepota ovog stadiona je u tome da će se na njemu igrati još mnogo utakmica u brojnim zemljama, u različitim kulturama, na različitim lokacijama. Ali to je i prvi stadion na svetu u kojim se šalje snažna poruka o održivosti. Uz 974, sjedište i sastavni dijelovi drugih stadiona bit će donirani zemljama u razvoju kojima treba sportska infrastruktura. Ali neprofitna organizacija Carbon Market Watch kaže da će se morati višestruko koristiti, naročito nakon slanja hiljadama kilometara, kako bi se kompenzirale emisije ugljen dioksida. Korištenjem recikliranih materijala, smanjenjem troškova gradnje i osmišljavanjem zelenih i stambenih površina uz stadione, Katar se nada da će stvoriti spomenike održivosti koji će inspirisati domaćine budućih prvenstava.